Počinjemo. Dragi gledatelji, evo nas u predsjedničkim dvorima. Danas s nama je patološko bezosjećajni stroj za gafove i predsjednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović. Hvala vam što ste nas pozvali u raskošnu viletinu koju vam mi porezni obveznici plaćamo. Hvala lijepa, hvala vama i prije svega srdačan pozdrav svim gledateljima i gledateljicama koji gledaju putem interneta. Da, sprdajte malo ljude koji nemaju za platiti kablovsku pa nas gledaju na YouTube-u. Iznenadili ste me što ste opet pristali na intervju. Zadnji put kad smo razgovarali bilo je to mazanje nosnica i depiliranje mojih dlaka na prsima. Pa meni je to bilo čast i zadovoljstvo. A tek meni što je bilo zadovoljstvo. Nisam se tako namazao još od onog partija alumnija Fakulteta političkih znanosti na koji su došli Bandić i Bujanec. Znači, vi volite prime time i to što Borna i ja radimo. Držim da doista radite iznimno dobar posao na promicanju nacionalnih interesa, na promicanju interesa hrvatskog naroda i države, ali i zajedništva među ljudima, na promicanju tolerancije i svih onih vrijednosti koje život čine lijepim i vrijednim življenja. Čekaj malo, pričamo o prime time-u. To uopće ne zvuči kao naša emisija, osim ako si... Ne nađete nekih stimulansa prije gledanja emisije? Nađem, da, posebno u autu. Moram vam reći, ja se nadam da se sad ovi dečki koji su u mojoj pratnji neće naljutiti, ali ima nekoliko njih koji je redovito... Šta uzimaju stimulanse s vama da bi gledali prime time? I mole i krunicu u autu. A, pa čuo sam da krunice u autima antiradarski djeluju na policijske kontrole, pa nije to loša stvar. Ako se već stimulirate da odbijete policiju od sebe, ne želite da vas se uhvati kao nekad davno vama nadređenog Ivu Sanadera. Što vi predsjednici uopće mislite o Ivi Sanaderu? Sjajan mentor, da tako kažem, i s kojim se mogu razgovarati o bilo čemu. Bio je doista čovjek, dakle, imao je onaj stav, ona... pjesma koja je meni iznimno draga, Sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti. Da, to zvuči kao Sanader. On je sebe doživljavao kao Boga, a vi ste bili samo čovjekci. Vi ste dugo godina u HDZ-u. Kad točno počinje to vaše članstvo u HDZ-u? Začećem. Počinje začećem. Bome, pa vi ste onda duže u HDZ-u i od mene, a imali ste više koristi od tog članstva od mene, zar ne? Da. Jan, što ti tu radiš? Ma, grijem predsjednici stolicu dok se ne vrati. Otišla je nafljaskat lice ili popravit nos. Nemam pojma. Aha. Inače? Inače bi bio na moru da nije ovog tog intervjua glupog. Sorry. Faco. Pa evo vas nazad. Gospođo predsjednice, vi ovako kao osoba koja puno drži do zdravlja, možda me možete savjetovati. Nekad imam konstipaciju i znam dugo sjet na WC-u i patim se i... Šta da napravim na WC-u da to konačno krene iz mene? To otpustiti. Znači, samo otpustiti to iz sebe. Ta riječ otpustiti toliko me oslobađa. Da... Znači, nikako napinjanje, naprezanje, samo otpustiti. Otpusti. Jednostavno otpusti, a naposljetku pokaže se sve kako ko radi i kako živi i koji su to rezultati koji ostaju iza nas. Da, vidim da se i vi volite dignuti sve te školjke i pogledati rezultate svoga rada. A zašto ljudi u Hrvatskoj imaju toliko problema sa probavom? Ponajviše zbog nekih rupa u zakonu koje dopuštaju, posebno kad je riječ o javnoj nabavi, upravo nabavu tih jeftinih stranih proizvoda umjesto da potičemo domaću proizvodnju. Zato ste vi baš preko javne nabave naručili 4 tone najfinije i najdomaćije ribe. Lososa. A osim svježe ulovljenog jadranskog lososa, je li još to pomaže kod tvrde stolice? U tim trenucima kad mi je teško, onda čak molitva nekako iskrene misli s tih poteškoća. Iako moram reći da u Hrvatskoj, rekla bih, ne znamo dovoljno cijeniti ono što imamo. Slažem se. To što imamo sanitarni čvor znači puno. Koliko ljudi nemaju ni osnovne sanitarne uvjete, pa sad ulaze u Hrvatsku u ovim migrantskim valovima, a vi baš kvalitetno mrzite te ljude. Zašto ste tako tvrdog stava?
mi niti ćemo biti čekaonica, niti želimo da zbog porasta broja migranata dođe do porasta kriminala u Hrvatskoj, ne samo zbog turizma, nego ponajprije zbog sigurnosti naših ljudi, naših građana. Imate vi pravo, predsjednice. Hrvatsku su već jednom uništili migranti i njihov kriminal. Svi oni što su se početkom 90-ih vratili iz ustaške emigracije. Grozni ljudi. Pa mnogi moji Hercegovci koji su također migrirali u Hrvatsku, grozne stvari su radili. Pa i Dalmatinci koji su migrirali u Zagreb i preuzeli mnoga ministarstva i mjesto premijera. A ne zaboravimo ni Zagorce koji su migrirali i preuzeli funkciju predsjednika Hrvatske 90-ih. U konačnici, Hrvati su se u stoljeću 7. migrirali u Hrvatsku i evo, 14 stoljeća kasnije uništili su Hrvatsku. Katastrofa su ti migranti. I naravno Jugoslavija koju vi jako ne volite. Zašto mrzite Jugu? Čemu toliko snažni izjavi osjećaja? Je to neki PTSP od Jugoslavije? Evo, sad osjećam ponovno taj osjećaj. Opet doživljavate ono što smo proživljavali neki od nas u komunizmu, koji ga nismo voljeli, kojima on nije pogodovao, koji smo željeli slobodu, pojedinačna prava, pravo izbora, pravo mišljenja i tako dalje. Da, nas su skinuli s HRT-a zbog našeg mišljenja, pa se ne sjećam da ste pričali o groznoj Hrvatskoj gdje ljudi nastradaju zbog svojeg mišljenja. Ali spomenuli ste i nemogućnost izbora. To nepostojanje izbora, dakle da neko drugi odlučuje za vas, to je jedno od temeljnih ljudskih prava. To gledam danas primjerice u Afganistanu, gdje žene nemaju prava izbora, nego ono što za njih odredi njihova obitelj. Zašto uopće idete u Afganistan kad se ova nemogućnost izbora nadvija nad Hrvatskoj, nad njezine žene, čiji izbor je ugrožen prizivima savjesti ginekologa Katolibana? Evo vam i svijetli primjer. Kad započinje život predsjednice? Začećem. Počinje začećem. Eto vidite, a vi se brinete za izbore žena u Afganistanu. Ovakvim stavovima oduzimate prava na izbor ženama u Hrvatskoj. I to je izbor koji je Jugoslaviji bio dopušten. Ali evo, uvjerite me da je Jugoslavija bila baš toliko loša. Pitam se kako bi danas reagiralo hrvatsko društvo kad bismo uveli primjerice tjedan dana Jugoslavije. Opa, to bi bila odlična ideja. Znači, jedan tjedan bi mirovine bile na 86% prosječne plaće, imali bi visoku razinu industrijske proizvodnje, radnici bi imali svoja odmarališta koja bi si mogla priuštiti. Oduzmemo svima mobitele, ne smije se voziti 2 dana u tjednu. Čekajte malo, predsjednice, što su u Jugoslaviji ljudima oduzimali mobitele? Mislio sam da mobitela skoro nije ni bilo u to doba, jer je tehnologija bila još u povojima. Ali evo, mobitele bi nam oduzimali. Iako su danas mobiteli najlakši način za prisluškivanje i nadziranje ljudi. Pitajte samo komunističku Kinu ili vašu ljubljenu Ameriku. I kad smo kod Amerike, oni tamo imaju običaj svoje bivše predsjednike i dalje oslovljavati sa gospodine predsjedniče. Kako bi željeli da vas Hrvati oslovljavaju kad jednog dana više ne budete predsjednica? Pa naravno, rajska djevo, kraljice Hrvata. Poprilično skromno. Evo, ja bih vas zamolio, ako možete za kraj otpjevati nešto za nas iz nekakvog heavy metal repertoara. Volim puno pjesama, ali ono što bih posebno izdvojila u tim nekakvim intimnim trenucima jest ona pjesma koju je volio i Sveti Otac Ivan Pavao II. Želim doista tu pjesmu otpjevati svim srcem. A ništa manje ni ne očekujemo od vas. Izvolite. I tako dalje. Wow, ovo je bilo nešto najljepše što sam čuo iz vaših usta u sve 4 godine mandata.